4, sad! Ovo je namještanje! Mama i tata, hvala vam što ste me rodili. It's okay. A mislim, sad je li zaslužila Zlata mi pobjedu ili ne, teško je reći. Ko sam ja da sudim? Ja sam veteran u trčanju unazad i izuzetno sam brz i dovitljiv i nema ni konkurencije, ali s obzirom da sam isto tako stara škola, kavalir sam, jasno da sam propustio kolegici Mik pobjedu. Hvala lijepa. Sljedeći put neće biti milosni. Ja mislim da je to bilo namješteno. 100 eura sam dao sucu i... Ne, namješteno. Prevara.